U teškoj prometnoj nesreći, noćas iza 22 sata u Brodarici kod Šibenika, vozač pod utjecajem droga i alkohola naletio je na dvije maloljetnice, zapravo djevojčice u dobi od 15 i 16 godina, te ih teško ozlijedio i prema informacijama koje smo dobili iz policije, djevojčice se bore za život u splitskoj bolnici. Razgovarali smo ovdje sa osobama koje su doletjele odmah, odnosno došle odmah nakon prometne nesreće i zapravo su nam ispričale stravične scene koje su se dogodile nakon što je uslijed neprilagođene brzine i pod utjecajem opijata 51-godišnji vozač sa šibenskog područja naletio na dvije maloljetnice. One su teško izlijeđene, imaju višestruke prijelome i nalaze se u splitskoj bolnici. Prema informacijama iz šibenske policije, počinitelj je odmah uhićen, ali prema informacijama koje smo dobili ovdje od očevidaca, on je navodno pokušao otići sa mjesta nesreće, no drugi kažu i da je zapravo nije bio u stanju koje se može opisati, dakle da je uopće zapravo nešto i htio smisleno. U svakom slučaju, ono što su nam još rekli ovdje, jest to da su odmah dotrčali ljudi iz obližnjeg restorana, iz blizine pekare i pokušali pomoći djevojčicama koje su nepomično ležale do dolaska hitne kada su ih odveli u bolnicu. U teškoj prometnoj nesreći iz Brodarice kod Šibenika, za Večernji list, Frane Šarića.